Evo, dobar dan svima. Dakle, sazvao sam ovu konferenciju za medije kako bi još jednom podsjetio na ovo po Plenkovićevu vladu, ja bih rekao, pogubno svjedočenje Davora Mayera. Jučer je bio bremeni dan, dakle, potrudili su se vladajući nagurati puno toga, imali smo izvješće o radu vlade, raznorazna obećanja, cijeli set obećanja kojim se nastoji prikriti ova korupcija i veleizdaja u INI. Isto tako imali smo jednog provokatora koji je namjerno poslan na Antikorupcijsko vijeće da vrijeđa i članove vijeća i saborske zastupnike, ali i samog svjedoka, sve kako bi se u drugi plan bacilo ono što član uprave INE Davor Mayer ima reći o ponašanju hrvatske vlade, odnosu INE i MOL-a i općenito veleizdaje koja se dogodila gašenjem Sisačke rafinerije i preusmjeravanjem hrvatske nafte prema Mađarskoj. Ovo svjedočenje jučer je srušilo tezu vladajućih da se radi o nekakvom komplotu oporbe i uskočkog optuženika Dragana Kovačevića kako bi se srušila vlada Andreja Plenkovića. Davor Mayer je potvrdio sve ono što je Kovačević govorio i otišao je korak dalje. Iznio je neke informacije koje dodatno rasvjetljavaju odnos hrvatske vlade prema gašenju Sisačke rafinerije. Zapravo izrekao je jednu informaciju koja snažno inkriminira bivšeg ministra Ćorića i premijera Plenkovića, to je da je njima kao članovima uprave INE sugerirano da se mora ići u potpisivanje memoranduma, gradnju prespoja da nafta može ići prema Mađarskoj i zatvaranje Sisačke rafinerije, jer Hrvatska mora dobiti zeleno svjetlo od Mađarske za ulazak u Schengen i OECD. Ako to nije veleizdaja, ja ne znam što jest. Osim toga, Mayer je ustvrdio da je u upravi MOL-a, da su se morale upaliti sve crvene lampice oko nestanka milijarde, da to nije moglo biti neprimijećeno, što nam sugerira da Mađari dopuštaju korupciju kako bi onda mogli provoditi odluke koje idu na štetu hrvatskih nacionalnih interesa, na štetu hrvatskih građana, a u korist interesa MOL-a. Isto tako, iznio informacije koje su jako štetne za ovu vladu, a to je da su sadašnji članovi uprave INE, Markotić i Niko Dalić, u najmanju ruku suspektni. Markotić jer je 2009. bio MOL-ov čovjek uprave INE i da je Niko Dalić jedini od bivših članova uprave INE koji nije svjedočio u hrvatsku korist na arbitraži, jer je tako procijenio hrvatski DORH. Dakle, niz jako teških optužbi na račun vlade Andreja Plenkovića i evo ja kao predsjednik Antikorupcijskog vijeća moram se potruditi da te informacije dođu do svakog hrvatskog građanina. Nastavljamo sa saslušanjima, možda već idući tjedan u četvrtak ili tjedan iza, moram vidjeti sa članovima vijeća. Nastavljamo sa članovima nadzornog odbora. Ako i oni potvrde ovakve informacije, ja mislim da je svima jasno da ova vlada mora otići, ali to više neće biti zahtjev samo oporbe, nego zahtjev cijelokupne hrvatske javnosti. Je li neko potvrdio iz nadzornog odbora vaše svjedočenje? Iz nadzornog odbora. Sad ste rekli da je neko iz nadzornog će biti idući? Dakle, iduća sjednica će biti članovi nadzornog odbora, a kada organiziram sjednicu, to će značiti da netko sigurno dolazi. Sigurno neću organizirati sjednicu, a da nemam potvrdu da neko dolazi, jer tome bi se vladajući jako radovali, da ja nešto organiziram, a da se nitko ne pojavi. Dakle, kada sazovem, to će biti garancija da netko sigurno dolazi. Ima li još pitanja uz temu ili van teme? Pa van teme smo možda vezano za ukrajinsku pomoć. Dakle, pomoći Ukrajini da, ako treba i obuka ukrajinskih vojnika, ali ako to bude odluka na razini svih država članica Europske unije i NATO-a. Ne vidim razlog da Hrvatska tu prednjači. Jasno mi je da susjedne države koji su na poseban način ugrožene idu u tom smjeru, ali bez zajedničke odluke Europske unije i NATO-a da sve države članice idu u tom smjeru, mislim da nema smisla da Hrvatska, ne znam, bude prva. Kako bi u cijelom 6 godina vlade Andreja Plenkovića bili ste neko vrijeme dio vlade? Ako pogledamo koja je strukturna reforma napravljena, nije niti jedna. A ako pogledamo koliko je eksplodirala korupcija, to je, razmjeri su nevjerojatni. Dakle, nikad se u nijednoj vladi nije dogodilo da milijarda nestane iz INE. Uostalom, Davor Mayer je jučer potvrdio da svi hrvatski ministri, kakvi god oni bili, pa čak i notorni Ivan Vrdoljak, da nije želio potpisati ovaj memorandum i prespoj, dakle, prema Mađarskom, jer je bio svjestan što to u javnosti bi značilo. To je napravio Ćorić, koji je nagrađen mjestom viceguvernera u HNB-u, i Andrej Plenković. Odgovorno tvrdim, Sanader je napravio jedan akt veleizdaje, a Plenković je napravio cijeli niz manjih poteza koji su više pogodovali MOL-u od onoga što je napravio Ivo Sanader. Branka Bačić je rekao da je to Majerova naknadna pamet, da je siguran da Ćorić nije lobirao, da nije spominjao OECD i zapravo da kupuje svoju bolju prošlost, zašto nije dao ostavljeni, ako je mislio da je memorandum štetan. Mayer je svjedočio u Hrvatsku korist i na arbitražama i u postupku protiv Ive Sanadera. Ne bi to čovjek koji nema hrabrosti i koji ima naknadnu pamet radio. Znate, tu riskirate i svoju osobnu sigurnost i sigurnost svoje obitelji. Tako da nekome ko je branio hrvatske interese na međunarodnim arbitražama protiv MOL-a, koji je angažirao i svoje obavještajne službe da prate Mayera i svoje obavještajce, i koji je upregnuo cijelu državu da se zaštite mađarski nacionalni interese, takvog čovjeka nazvati nekakvom kukavicom s naknadnom pameti, a koji od Branka Bačića previše.